Potpredsjednik gradskog vijeća grada Vukovara iz redova Domovinskog pokreta David Vlajčić izvijestio je kako su predsjedniku gradskog vijeća uputili prijedlog da sazove tematsku sjednicu na kojoj bi pozvani bili župan Dekanić te direktorica Županijske razvojne agencije Čobanković. U argumentiranoj raspravi želimo ukazati na važnost projekata grada Vukovara i ravnomjernog razvoja cijele županije, ali ukazati na propust u koracima prilikom predlaganja strateških projekata na partnerskom vijeću koji će se kasnije usvojiti u okviru plana razvoja županije, kazao je Vlajčić. Na drugoj sjednici partnerskog vijeća prethodni župan je partnerskom vijeću predložio 10 strateških projekata. Dakle, župan je predložio partnerskom vijeću suprotno od onoga kako zakon propisuje da je partnersko vijeće savjetodavno tijelo koje potom predlaže projekte. Dakle, u tih 10 projekata bez ikakvog obrazloženja su odbijeni svi projekti koje je predložio grad Vukovar. A radi se o 4 projekta. Poljoprivredno-prehrambeni centar Agro Vukovar procijenjen vrijednosti 75 milijuna kuna, tehnološki centar Vukovar vrijednosti 60 milijuna, nadogradnja vanjskih bazena u plivalištu Vukovar vrijednosti 28 milijuna i izgradnja dvorane za tenis vrijednosti 6,5 milijuna. Prva dva su odmah odbijena, a tek na intervenciju predstavnice grada u partnerskom vijeću nadogradnja bazena je dodana, ali tek kao podprojekt drugog strateškog projekta razvoja turizma. Ono što mi želimo naglasiti ovdje jasno, mi nismo, dakle, protiv provođenja projekata u bilo kojim mjestima naše županije, čak štoviše da je bar po 10 projekata u svakom gradu i općini, ali smatramo neprihvatljivim da u jednom gradu se od 10 usvoji 5 projekata, a u sjedištu županije niti jedan projekt prvotno predložen nije prihvaćen. Predsjednica Domovinskog pokreta grada Vukovara Ivana Mujkić kazala je kako su već ranije upozoravali na ovaj problem, no kako sada žele ponovno obratiti pozornost na njega kako bi se riješio konstruktivnim dijalogom. Osvrnula se i na prošlu konferenciju za novinare Domovinskog pokreta na koju su upozorili na obustavljanje javne nabave za izgradnju vukovarske obilaznice. Kazala je kako je kao odgovor iz HDZ-a stiglo priopćenje naslovljeno Penava počni brinuti za Vukovar i Vukovarce. Ili nisu pročitali ili ne žele čuti da je tema presice na kojoj uzgred rečeno niti nije bio Ivan Penava, bila upravo borba za interese grada Vukovara, jer ako obilaznica nije u interesu naših građana, onda uistinu ne znam što je. Reći ću iskreno da smo očekivali konstruktivan razgovor, da smo očekivali odgovor u kojem će, evo, se i lokalni HDZ složiti s nama oko potrebe za izgradnjom ove obilaznice. Ipak, nažalost, dobili smo samo jedan blijedi pokušaj obrane stranačkih interesa, obrane stranke, obrane odgovornih ljudi i, evo, poruku da trebamo biti zadovoljni s dva kružna toka koja smo dobili, jer očito je i to puno za Vukovar. To je razlika između dvije politike. S jedne strane je borba za interese Vukovara, a s druge strane borba za obranu stranačkih interesa. Ljudima je dosta rasprava i svađa. Mislim da Vukovar zaslužuje da smo oko pitanja koja se tiču interesa ovoga grada jedinstveni, kazala je Mujkić. Upozorila je na novu aferu u kojoj je potpredsjednik vlade iz redova koalicijskog partnera navodno lobirao za interese 15 tvrtki s područja Vukovara i to za natječaj koji se provodio na području na kojem žive nacionalne manjine, a što nije naišlo na osudu lokalnog HDZ-a. Mislim da je to u najmanju ruku licemjerno, da je to nanošenje nepravde Vukovarcima, jer ne prozvati potpredsjednika vlade za, evo, tako nešto, a za konstruktivan prijedlog koji smo mi iznijeti toliko zapravo neargumentiranih i ružnih uvreda je uistinu, evo, kao što sam rekla, licemjerno. Što se tiče strateških projekata, doskočit ću u sljedećem priopćenju HDZ-a koje će dirigiranost doći iz Zagreba i pozvati sve da vrlo dobro razmisle na koji način Vukovarci prihvaćaju takva priopćenja. Umjesto da ste odgovorili konstruktivno i rekli spremni smo se i mi boriti, pokušat ćemo lobirati, napravit ćemo ono što možemo, dobili smo pokušaj opravdavanja, obmanjivanja i jako ružne uvrede prema onima koji se uistinu bore za interese grada Vukovara, zaključila je.